uključi čisticecu, Mišiću, RS Mišiću, ali jako dobar blok. I izvanredna intervencija vratara Mohorovića. Nijotkuda se nije pojavio igrač BSK, bio je to smisleni napad, lopta po desnoj strani prema Perišić, centar sud. Perišić, izvanredna intervencija, dva puta je Mohorović odlično reagirao. E sada u ovim trenucima orijentaši u pokušaju da budu što opasniji u napadu, gube loptu i u kontranapadima. BSK pokazuje koliko je opasan i ozbiljan. Odlične dvije intervencije Mohorovića i možemo reći da zahvaljujući i njemu ostaje 0-1. Loptama nešto konkretnije učiniti. Čikvar po ljevoj strani, 1-1. Udarac Čikvara i vršcima prstiju Mohorović brani. Velika šansa Čikvara u 89. minuti. Mohorović spašava svoja vrata. Mohorović koji je danas stvarno branio vrlo dobro. Naravno, nimalo nije kriv za gol, a u lijevu stranu dosta dobro s obzirom da je sam. Jedna svijeća na pamet. I da, naravno, sigurno će to vrlo dobri vratar Mohorović uhvatiti odmah Orijenta. Uvijek može biti opasno, Mišić. Ali sigurno u ruke Mohorovića dobre igre. 12 bodova u igri, pa se nadamo da će Orijent puno toga od tih 12 osvojiti. Evo, ušli smo. Out, neuspješan, duga lopta, Mohorović sigurno hvata, odmah dodaje Gačić, duga lopta Gačića na svojoj špici i lopta do Mohorovića koji sad to ubrzava, bit će to najvratnije dugo izbacivanje, tako je vrlo dugo, jer je već 80 minuta. Nasumišna ispucana lopta na kraju koja je završila dobro, ali u opasnom napadu kapetan Mišić, udarac, ali Mohorović izvanredno postavljen i vrlo lagano to ne samo da brani, nego i hvata.